Poštovani građanke i građani, dragi članovi SDP-a grada Zagreba, dragi gosti, druge drugarice, dopustite me da vas sve prvo srdečno pozdravim u ime mjesne organizacije Gornji grad Medveščak i u svoje osobno na ovoj javnoj tribini, našoj zajedničkoj javnoj tribini. Željeli smo i učinili smo ono što smo si zacrtali, a to je da kontinuirano radimo, da na ovakav način i sličan komuniciramo, diskutiramo i činimo i poduzimamo sve radnje koje su važne i koje su bitne za naše društvo. U jeku kampanje za predstojeće parlamentarne izbore, za koje sam siguran da će nam građani ponovo dati povjerenje, koristimo priliku da se osvrnemo i na teme koje nas već sada neposredno ili posredno dotiču. Tema koja je izuzetno važna za društvo u cjelini, za nas kao 27. članicu, danas 27. članicu Europske unije. Naš gost, ali ne bih rekao gost predavač, to je stvar pristojnosti, da tako kažemo, to je naš Joško Klisović, bivši zamjenik ministrice Pusić u Ministarstvu vanjskih poslova, saborski zastupnik, ispravi me i potpredsjednik odbora za vanjsku politiku i sigurnost. Vanjsku politiku Sabora, da. Osoba sa dugogodišnjim stažom na tom području i ona tema o kojoj ćemo danas govoriti je pod nazivom važnost suvremenog terorizma i sigurnosti Republike Hrvatske. Svim njenim uzrocima, posljedicama, sadašnjem i budućem položaju. No, evo, prije nego što dam riječ našem Jošku, ja bih zamolio predsjednika gradske organizacije SDP-a Davora Bernardića da nam se obrati sa par riječi. Davore, 15 minuta, dovoljno. Da, 20, da zaokružim. Ljudi, evo, dobar dan svima. Evo, drago mi je da smo i u ovim izborima imamo nekoliko događanja. Sada je bilo predstavljanje programa za kulturu. Zagreb, nažalost, nije Europska prijestolnica kulture, to je Rijeka. Mi smo propustili tu šansu. Poslije imamo predstavljanje zajedno sa kolegicama i kolegama sa Trnja. Ali evo, vi imate tu čast i privilegiju što i ovdje na Gornjem gradu, a u prvoj izbornoj jedinici u kojoj očekujemo veliki dobar rezultat, uz naravno i predsjednika stranke i mene, tu imate dva svoja kolege koja su i na listi ovdje u prvoj izbornoj jedinici. To je naravno Joško i to je Siniša Varga. Da, ja sam, ali vi ste direktno na Gornjem gradu. Tako da evo, molim vas da ih još jednom pozdravimo. Terorizam je, mislim, ovo je ključna, jedna od ključnih tema je u europskoj agendi sigurno društvo i bolja, znači dvije su europske agende, sigurno društvo i bolja kvaliteta života. Sigurno društvo je nešto što se oslanja na kako se boriti protiv sve veće globalne prijetnje i to je nešto gdje će naš najviše pozicionirani diplomat, to je Joško Klisović koji je bio zamjenik ministrice vanjskih poslova, danas moći nešto reći. I ne samo to, nego nadamo se da će, ukoliko preuzmemo odgovornost sada, a uvjeren sam da hoćemo nakon 11. rujna, možda upravo Joško biti u poziciji da nas predstavlja kao ministar vanjskih poslova. Prema tome, to je ovako najava plana za Joška od mene osobno, ali nadamo se da će to tako biti. Ono što bi vam zapravo rekao i poželio, da svi zajedno damo maksimalni doprinos u ovoj našoj kampanji. Situacija je dobra, očekujemo jedan mandat barem više u svakoj izbornoj jedinici, no ništa ne smijemo prepustiti slučaju. Idemo odraditi, idemo zvati svoje prijatelje, rodbinu, idemo mobilizirati sve koje možemo. Mi smo od četvrtka u door-to-door kampanji, sad kolege s Trnja imaju motivacijski skup, tamo idemo, ja zapravo odmah prije tribine gibam tamo, idemo napraviti sve što je moguće da maksimiziramo izborni rezultat, da nam ljudi ne ostanu doma. Prema tome, ljude treba izvući. Krećemo i u kampanju od vrata do vrata ovih dana, bit ćemo u svakom kvartu i pozivam vas ujedno i na završni skup koji će biti 7.9. na trgu Bana Jelačića ili na Europskom trgu, ali vjerojatno trg Bana Jelačića. Vidimo se tamo i vidimo se ovih dana na svim lokacijama u gradu i još jednom bih vam od srca zahvalio na svom angažmanu, vremenu i volji koju ste unijeli u ovu našu kampanju, jer važno je izuzetno da Hrvatska ode sigurnim smjerom, to je smjer kojem smo ostavili zemlju prije godinu dana.
rasta i stabilnosti i sada u istom smjeru rasta i stabilnosti vrijeme je da nastavimo nakon 11. rujna. Nakon samih izbora imat ćemo na dan izbora doček, ali nakon samih izbora vidimo se odmah prvi ili drugi tjedan ovdje u mjesnoj organizaciji Gornji grad, da se zahvalimo malo, da se podružimo sa svim našim članicama, članovima, simpatizerima i da krenemo dalje agresivno, kako to i zapovjeda, u lokalnu kampanju. Hvala vam lijepo. Hvala Davore. Evo, mislim da možemo sad krenuti na ovaj dio zbog čega smo se okupili i još koji izgubili. Hvala mojim uvodničarima i hvala svima vama što ste danas došli ovdje. Kad sam ušao, dvorana je bila prilično prazna, ali evo, stvarno napunila se, što pokazuje da ova tema stvarno je aktualna i da sve nas pojedinačno ona dodiruje. Svako od nas bi morao nešto, barem elementarno o njoj znati, kako bi se mogli jednostavno kao informirani i odgovorni građani uključiti u naše društvo, u ovom slučaju prevenciju, sprečavanje terorizma. Ja sam, kao što ste čuli, potpredsjednik Saborskog odbora za vanjsku politiku, ali sam cijelu svoju diplomatsku karijeru dobrim dijelom nekako gradio kroz sigurnosne teme i uz ovu temu me vezalo to što sam bio i za vrijeme Račanove vlade i poslije Milanovićeve glavni koordinator povjerenstva međuresornog u kojoj su bili svi resori naši državni za suzbijanje i prevenciju terorizma i glavna kontakt osoba prema međunarodnim organizacijama. Dakle, prema Europskoj uniji, NATO-u, OSS-u, Ujedinjenim narodima. A kad sam bio na mandatu vani, bio sam u New Yorku, radio sam Vijeće sigurnosti i učestvovao također u pisanju i pregovaranju o konvencijama o terorizmu, dok smo u NATO imali potpuno drugu agendu kako se suprotstaviti terorizmu, tako da sam nekako cijelu svoju karijeru, ostale stvari koje sam radio i imao prigodu baviti se ovom temom i mislim da je stvarno zaslužuje da se danas o njoj govori. Mi smo inače u našem programu Narodne koalicije po prvi puta imamo poseban jedno poglavlje koje se odnosi na nacionalnu sigurnost i još jedno na vanjsku politiku. I po prvi puta ove teme ulaze i u naš program. Inače, mi smo i napravili strategiju nacionalne sigurnosti koju Sabor nije usvojio, Vlada ju nije doduše poslala u Sabor, jer je to bilo zadnje godine našeg mandata, a strategija nacionalne sigurnosti u principu obuhvaća sve ono što jedan narod ili naciju muči, što može proizvesti određenu ugrozu ili što može negativno utjecati na interese jedne nacije. Dakle, ono je puno šire od onog klasičnog ratovanja ili ugrožavanja života kroz razne bombaške ili neke druge načine. Današnja tema, kao što vidite, ja bi u stvari se narađe ustao i govorio da ja vidim ovo iza. Radi. Moro bi reći. Kao što se vidi na ovom uvodnom slajdu, naslov današnje teme su u stvari obilježja suvremenog terorizma i sigurnost Republike Hrvatske, to nas naravno sve zanima. Ovo je struktura našeg predavanja, probat ćemo na jedan popularan način, dakle ne prestručan, ne pretehnički, dekodirati terorizam i zato sam ja podijelio ovu našu tribinu u 3 dijela, definicija, izvor i nositelj, da znamo o čemu govorimo, karakteristike i odgovor na terorizam i onda malo kontekst Republike Hrvatske i što se to zbiva u našoj zemlji ili u njenom okruženju od interesa za našu sigurnost u kontekstu terorizma. Definicija terorizma. Semantičko značenje te riječi, terorist, kao što vidite, dolaze od latinskog strah, užas i kroz cijelu povijest ljudskog roda svi režimi su je upotrebljavali kako bi osigurali poslušnost, dominaciju nad podređenima. Što je režim bio više autokratski ili tiranija veća, to je više se na terorizam oslanjao, a manje recimo na današnje moderne demokratske vrijednosti i metode upravljanja ili vladanja. Dakle, teror nije nepoznat kao instrument vladanja u ljudskom rodu i poznavali su ga svi politički sustavi naše povijesti. Što dalje u povijest idemo, to je više terora. Sjetite se samo, ne znam, robovlasničkog sustava, feudalnog i ostalih, tu je teror i sila su bile dominantne instrumenti vladanja nad podanicima. No, teror kao oblik i pokušaj da se ostvare politički ciljevi
ulazi u političku povijest negdje u 60. godinama prošlog stoljeća i tada se počinje rađati ono što danas nazivamo suvremenim terorizmom. Zašto je definicija važna? Pa definicija je važna zbog toga da znamo na koji način uopće, s čim imamo posla i na koji način legitimirati mjere i aktivnosti za suzbijanje takve jedne ugroze naše sigurnosti. Definicija je potrebna zato što se vrlo često zloupotrebljava izraz terorizam ili terorist kako bi se difamirali ili kako bi se smjestilo političkim protivnicima. Danas, ako neko ima obilježje terorizma, onda sigurno nije dobrodošao u međunarodnoj zajednici, niti unutar jednog demokratskog političkog društva. Prema tome, da bi sve te stvari izbjegli, jednostavno moramo definirati terorizam. I pokušao se definirati terorizam i to kako regionalno u okviru, ne znam, NATO-a, europskih država, OSS-a, tako i globalno u okviru Ujedinjenih naroda. Ali do definicije do danas nismo došli. Dakle, još uvijek nemamo opće prihvatljivu definiciju terorizma. Što je čudno, naravno, svi bi rekli tako jedna stvar koja 50 godina utječe vrlo izrazito na naše živote u sigurnosnom smislu, a još uvijek ne znamo o čemu se radi i nemamo zajedničku, usuglašenu, dogovorenu definiciju terorizma u međunarodnoj zajednici iza kojih će svaka država, svaka organizacija, svaki pokret stati i onda će svaki sud imati jasnu vodilju da presudi da li se radi ili ne radi o terorizmu. Koji su problemi? Najveći problem kod definiranja terorizma je kako razlučiti borce za slobodu od terorista. Dakle, evo kao što vidite na ovim sljedećim slajdovima, jedni drugima su prebacivali terorizam. Jaser Arafat Šaronu da je on voditelj državnog terorizma. Obratno, Jaser Arafat je bio uvijek optužen za klasični terorizam. Dok je sam govorio da je u stvari borac za slobodu obespravljenog naroda koji pokušava doći na svjetlo dana i političku pozornicu. Basajev, Čamil Basajev, ako ga se sjećate, vođa čečenskih pobunjenika koji su se digli protiv ruske vlasti koju simbolizira predsjednik Putin, a ovo su slike iz tog vremena. Čečenija, kad su ruske trupe bile u njoj, a ovo i dijete u jednom skloništu u Čečeniji, nama dobro poznate slike, ako se sjećate, slične su bile na istočnim granicama naše zemlje, 1991. godine. S druge strane Moskva, s druge strane teroristički akti u podzemnoj željeznici Moskve i naravno žalovanje za poginulima u takvim aktivnostima. Države, političari, diplomati nisu bili u stanju dogovoriti definiciju terorizma, prvenstveno nismo mogli razlučiti kada je neko ima legitimno pravo da se bori za svoju slobodu, jer kod terorizma uvijek imamo situaciju da za tim oblicima otpora oružanog njega koriste obično grupe, pojedinci, organizacije koje izbjegavaju frontalni sukob sa nekom državnom vojskom jer su slabiji. Jednostavno nisu u stanju se oduprijeti na frontu i onda idu ovim metodama borbe koje oni nazivaju vrlo često gerilskim metodama borbe. No, mi ih danas tretiramo kao terorizam, jer kad neko digne, ne znam, autobus pun školske djece u jednom gradu, onda to ne možemo drugačije tumačiti nego kao terorizam, ali u međunarodnoj zajednici nismo uspjeli se dogovoriti oko termina, odnosno oko definicije. Vrlo često grupe koje pokušavaju izboriti neke svoje političke ciljeve, te političke ciljeve ne mogu izboriti demokratskim sredstvima, jer oni kao takvi su definirani kao protupravni na teritoriju gdje oni pokušavaju ih ostvariti. Bilo da se radi o statusu nekog naroda ili etničke skupine koja želi da bude priznata, ili da se radi o pitanju samoodređenja nekog naroda na određenom području, a što ne dozvoljava neki drugi dominantan narod koji koristi svu silu vojske, policije i svih državnih službi da osigura jedinstvo svoje države. Dakle, u takvom srazu, takvih principa, bilo da se radi o načelu za samoodređenje i s druge strane o cjelovitosti jedne zemlje i suverenitetu te zemlje, nije bilo moguće razlučiti do kraja u svaku nijansu kad se radi o teroristu, a kad se radi o borcima za slobodu. Također, vrlo kontroverzno je državni terorizam kao pojam, da li država uopće može raditi terorizam. Ili je terorizam nešto što je vezano uz paradržavne organizacije, grupe, skupine, pojedince, ćelije itd.
Političke elite, eliminiranje političkih protivnika, shvatili smo brzo kad smo pregovarali ove definicije da još jedna stvar koja ljude spriječava da jasno utvrde što je terorizam je mogućnost jednog manevarskog prostora gdje bi koristili terorizam i u političke svrhe zlorabili bi ga u stvari kako bi difamirali svoje političke protivnike i eliminirali ih sa političke scene. Elementi definicije, moto obično kod terorizma je cilj opravdava sredstva, prema tome uopće nije bitno šta je objekt vašeg terorističkog napada, bitno je da vi pošaljete svoju poruku, a vaš temeljni cilj nije obično taj objekt koji napadate, nego je dobiti pozornost javnosti kako bi ta javnost prebacila se u mod straha i počela vršiti pritisak na političko vodstvo svoje države da ono promijeni politiku u skladu sa ciljevima terorističke grupe. Dakle, ciljevi su uvijek drugačiji od mete. I naravno, element definicije je vrlo važna je protupravnost, jer terorizam je jedna protupravna aktivnost i bez obzira koliko neko smatra legitimne ciljeve za koje se neka grupa zalaže, metode terora i terorizma nikada neće biti priznate kao legitimne i kao pravne metode. Evo, ovo smo rekli čisto da ilustriramo tu teškoću u definiranju terorizma. Što se tiče izvora terorizma, to su duboke političke, društvene, gospodarske, vjerske, etničke, klasne i ostale proturječnosti i osjećaj nepravde, poniženja, diskriminacije, besperspektivnosti. Obično ljudi kad se nađu na dnu, kad nemaju stvarno više ikakve perspektive, onda im terorističke skupine daju jedan osjećaj važnosti, kad ih pozovu na obuku, kad im daju oružje u ruke, kad ih stave u službu određenog cilja, kao da ljudima daju osjećaj važnosti da njihov život konačno nešto počinje važiti i u tom kontekstu, u tom krugu oni mogu ove elemente koji su doveli do njihove odluke da se pridruže terorističkoj organizaciji učiniti smislenima. Nikad nijedna normalna osoba neće krenuti se baviti terorizmom tako ishirani. Možda ima i takvih, ali to su onda vjerojatno bolesni, poremećeni ljudi. Obično ili teška nužda ili ovi osjećaji koji su ovdje nabrojani natjeraju ljude da krenu se baviti terorizmom, jer naravno tko normalan može uopće objasniti sebi zašto čovjek ide i želi dignuti autobus pun djece u zrak, zašto želi dignuti, ne znam, nebode pun ljudi, zašto želi nuklearnu dignuti u zrak. To nije svojstveno ljudskoj prirodi i prema tome tu moraju biti neki duboki motivi koji će natjerati čovjeka da se počne baviti ovakvom jednom smrtonosnom aktivnošću koja je sigurno nikad neće biti prihvaćena od nikoga. Politički izvori, dakle rekli smo politički, gospodarski, svi ostali. Evo vidite, imate jedan slajd gdje žena plače, gdje se ruši njena kuća na okupiranom području, to su takozvana okupirana područja Palestine, dakle ona veliki kran ruši kuću i ovakve situacije sigurno generiraju strahovito jake emocije koje ljude onda tjeraju da se bore za svoje ciljeve i nedozvoljenim sredstvima. Dakle, nerešena pitanja statusa i državne pripadnosti, etnička počinjenost, nedostatak slobode, sustavni zločini. Kad imate države koje sustavno počinjavaju svoje podanike, jednu etničku grupu, vjersku grupu, uključujući ubijanje, kad su oni na granici genocida kao u Burundi i Ruandi, ako se sjećate, onda naravno da u takvoj situaciji ljudi hoće pružiti otpor i pružit će ga kako god mogu, makar se taj otpor koji oni pružaju nazivao terorizmom. Želja za hegemonijom i dominacijom, nemogućnost ostvarivanja političkih ciljeva mirnim putem, rekli smo vrlo često ciljevi određenih grupa su već proglašeni protupravnima u porecima određenih država i kao takvi oni ih jednostavno ne mogu ostvariti. Ne znam, Kurdi ne mogu se boriti za svoja prava kako bi željeli, pogotovo za autonomiju Kurdistana, Turska to ne dozvoljava i ona je proglasila to protupravnim jednim ciljem izbijanja svog suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Prema tome, to su situacije u kojoj se nalaze ljudi koji onda odlučuju se baviti terorizmom. Društveni izvori, socijalne razlike između društvenih grupa koje su ogromne u određenoj državi, diskriminacija po svim mogućim osnovama, pristup obrazovanju, zdravstvenim uslugama, društvenim fondovima,
nemaju svi jednake prilike u jednom društvu, kad su te razlike toliko dramatične da ih ne možete promijeniti mirnim putem, da ih ne možete svojim zalaganjem u društvu promijeniti, onda ljudi počinju se koristiti nasiljem da bi osigurali tu jednu prepoznatljivost, tu jednu pozornost javnosti i utjecaj kroz jedan pritisak na ljude koji donose odluke u određenim društvima i državama. Siromaštvo, nepostojanje socijalne skrbi, sve to tjera ljude u bezizlazne situacije iz kojeg onda u nekom trenutku vide mogućnost izlaza tako da se pridruže jednoj organiziranoj skupini kao što su teroristi. Gospodarski, ekonomske razlike unutar društva nastavljaju se otimačine, političkih veza, kriminala i drugih devijacija koje muče razna društva, opet pitanje besperspektivnosti, pitanje izgubljenosti u vremenu i prostoru. To je ono što ljude motivira. Etnički, rasni i vjerski izvori, također vidite cijeli niz stvari u ovom segmentu, s time kad govorimo o vjerskima, uvijek se spominje terorizam i dominantno vezuje se uz islam, to nije točno, muslimani su najveća žrtva islama, vidjet ćete kasnije, imamo u svim vjerskim skupinama, grupama ljude koji su spremni koristiti nasilje i terorističke čini kako bi promovirali svoje vjerske ciljeve koje nikad nisu kompatibilni sa njihovim vjerama. Niti jedna vjera nije nasilna, niti jedna vjera ne poziva na ovu vrstu nasilja koju nam nudi terorizam. To možemo vidjeti i ovdje, dakle, jedan protestantski, katolički, kršćanski terorist, sjetite se Breivika u Norveškoj kada je pobio 20-ak mladih ljudi i naravno 97 i naravno pripadnici ISIL-a koji vrlo ovako svojim videima na internetu informiraju svjetsku javnost o tome što rade i kako izvode svoja besramna, mučna zlodjela. Dakle, ovo je nešto što moramo zapamtiti ako se želimo baviti terorizmom na najbolji mogući način, da terorizam nema religiju, teroristi nemaju religiju i da religija nije prijatelj terorizma. Niti jedna poznata religija nije prijatelj terorizma. Evo ovdje jedan grafikon koji govori o tome koje su najveće žrtve brojčano terorističkih aktivnosti i kao što vidite to su muslimani, crvenom bojom su, vidite, označena područja gdje ima dosta tih terorističkih aktivnosti, prema zelenoj je sve manje i manje. Muslimanski, vidite dalje, u muslimanskom svijetu ima najviše žrtava. Ovo su religijski motivirani teroristički aktivnosti. Dakle, plavom bojom su oni koji imaju veze sa religijom, vidite vrlo malo, gotovo neznatno, a ovi koji nisu religijski su crvenim bojom označeni, dole su godine. Dakle, ovo je jedna analiza napravljena u kojoj vrlo jasno se vidi da religijski motivirani teroristički akti su takva manjina da su de facto zanemareni. Ovo su najveći teroristički akti koji su se desili u Europi, isto tako nisu vezani uz vjeru. Evo, Norveška, Breivik, rekli smo, Španjolska u Baskiji recimo i ostale, Ira gore u sjevernoj Irskoj, prema tome po cijeloj Europi, ali vrlo malo direktno vezano, gotovo neznatno uz religiju. Nositelji terorizma se razlikuju od izvršitelja terorizma. Nositelji terorizma, i zato su na ovoj slajdu slici pokazani kao osoba koja ima kravatu i košulju i odijelo, a druga polovica, vidite, ima onu fantomku i stinđera da sluši nešto. Dakle, to su političke i parapolitičke skupine, ljudi koji su ideolozi, koji imaju političke ciljeve, koji definiraju političke ciljeve i koji hoće te političke ciljeve pošto poto ostvariti u praksi. Organizirani kriminal je prožet sa terorizmom, o tome ćemo malo kasnije. Međusobno se nadopunjuju, pomažu gdje god mogu i prema tome oni su također imaju vrlo jasne ciljeve zašto se bave terorom. Pojedinci koji su na čelu određenih skupina, koji su nevidljivi, koji su nepoznati, ali rukovode kompletnom skupinom. I pitanje država, kontroverzno, da li države mogu provoditi terorizam ili ne mogu, dakle još uvijek nemamo suglasja oko toga niti u znanstvenoj, niti u međunarodnoj zajednici, političkoj, ali svakako države koje podržavaju terorističke organizacije
se onda mogu smatrati isto tako da sudjeluju u tom teroru i da jesu nositelji terorizma. S obzirom da se i tu radi opet o određenim političkim ciljevima države koje želi ona ostvariti putem podrške određenoj terorističkoj skupini. Izvršitelji terorizma, dakle oni djeluju kroz male tajne skupine, to su te ćelije koje ne znaju jedna za drugu, koordinira ih netko izvana, netko iznad njih u hijerarhiji. Nekad su one vrlo autonomne i niko ih ne koordinira, nego jednostavno funkcioniraju samostalno, a postoje oni pojedinci koje zovemo usamljeni vukovi, koji jednostavno spavači se u nekom trenutku probude i onda djeluju na određen signal koji im je dostavljen, koji oni znaju prepoznati. Ti su ljudi svjesni rizika i pristaju na njega, dakle tu nema nepoznanice, da ono što rade nisam znao, nisam htio, oni jako dobro znaju što rade. Primjetna je i u suvremenom terorizmu i profesionalizacija, dakle određene aktivnosti terorističke se obavljaju od strane profesionalaca kao plaćenika, dakle onih profesionalnih recimo ubojica koji postave eksploziv ili nešto, ili ljudi koji se bave hakiranjem, pa hakiraju energetski sustav jedne zemlje ili prometni sustav koji može kolaborirati i ogromne štete nanijeti. Dakle, dovoljno jednog hakera na taj način angažirati i on može napraviti veću štetu sa više smrtnih posljedica nego recimo jedna bomba. Foreign fighters ili strani borci, to je dakle jedan novi fenomen koji nastaje sa arapskim proljećem, nastaje sa situacijom u Siriji, sa rađanjem islamske države, gdje ljudi iz cijele Europe, ali ne samo Europe, i Rusije i drugih dijelova svijeta, odlaze se boriti za islamski kalifat. Raspadnute države, vidite na osvojenom teritoriju, također oni provode teror. Evo ovako izgledaju neke od ćelija koje su autonomne, koje su nama nažalost jako poznate nakon bombaških i terorističkih aktivnosti u Parizu i Briselu. Potpuno autonomno djelovanje, odvojeno od bilo kakve organizacije, a opet uvezano u organizaciju. No nisu samo oni izvršitelji, punoljetne osobe koje znaju što rade. Vrlo često se djeca angažiraju u najmanjoj dobi kada nisu svjesni što rade i obučavaju za terorističke akcije i aktivnosti. I to djeca svih rasa, djeca svih etničkih skupina, svih vjerskih uvjerenja. Dakle, tu nema razlike. Evo vidite i ovo gdje mali prima instrukcije od bombaša samoubojica. Strani borci, spomenuli smo ih malo prije, ovdje vam je čisto jedan pregled da vidite odakle oni dolaze. Dakle, radi se o zapadnoj Europi 5000 ljudi, Sovjetske republike 4700 i tako redom dalje. S druge strane su njihove nacionalnosti. Dakle, to su ljudi koji se pridružuju islamskoj državi koja ima određeni teritorij. Obično teroristi nemaju teritorij koji kontroliraju. U ovom slučaju kada smo suočeni sa raspadnutim državama ili državama koje ne funkcioniraju, kao što je Sirija, dijelovi Iraka ili Somalija, Nigerija, sjeverni dio Nigerije, onda na tim dijelovima teroristi uspostavljaju neku vrstu svoje vlasti koju vode prvenstveno terorom. A strani borci su ljudi koji dolaze iz drugih država i pridružuju se takvim skupinama na određenom području. Ovo su strani borci koji su išli u Irak i Siriju, vidite najviše iz Francuske, Velike Britanije, Njemačke, Belgije, Švedske i tako dalje. Ovaj drugi je vrlo interesantan graf, kaže da su to strani borci koji su se pridružili islamskoj državi po 1 milijunu stanovnika te države. Dakle, kada se gleda koliko je ljudi otišlo iz neke zemlje u odnosu na 1 milijun stanovnika te zemlje, onda je Kosovo područje s kojeg je najviše ljudi otišlo, gledajući tim kriterijima. Pa onda vidite, Bosna i Hercegovina je 3. po redu i tako redom dalje. Dakle, to je jedna osoba da je otišla na 1 milijun stanovnika te zemlje. I evo, kao što možete vidjeti, strani borci također iz Bosne i Hercegovine, ovo je negdje iz zapadne Europe, mislim da je ovo Belgija, kako izgledaju. Karakteristike suvremenog terorizma, meta, kazali smo, meta je uvijek objekt, a nikada nije cilj samog
terorističkog djelovanja. Cilj je uvijek politički. A meta služi samo kako bi privukli pozornost javnosti i osigurali reakciju javnosti, pritisak javnosti na one koji odlučuju, bilo u toj državi, bilo u međunarodnim odnosima, da donesu odluke u skladu sa zahtjevima, ciljevima, interesima terorističkih skupina. Izbor mete uvijek je određen tom javnošću i kakav će učinak imati na javnost. Srušiti avion u Blizance, koji vidite na slici u New Yorku, sigurno ostavlja strahovito veliki utisak, dojam na javnost i ona neće ostati flegma, ona neće ostati da ne pokrene se, da nešto se ne napravi. Jednako je kad na Pentagon slušite avion ili kao što se pokušalo na Bijelu kuću ili Kongres. Mete održavaju ugled organizacije, slika su njene moći i odlučnosti. Što je meta nedostupnija, to organizacija šalje poruku da je moćnija. Naravno da jedna od velikih meta je Europska unija u Briselu. Bili smo nedavno suočeni da je blizu institucija Europske unije eksplodirala bomba u metrou dole. A NATO je sigurno, sjedište NATO-a u Briselu, jedna od velikih atraktivnih meta za teroriste koje još uvijek nisu uspjeli napasti. O kolateralnoj šteti se razmišlja samo kada može doći u obzir ugled organizacije. Dakle, što više žrtava, što više materijalnog razaranja, to je prihvatljivo, ali ukoliko bi bilo što tu moglo imati utjecaj negativan na ugled organizacije, tada se to neće raditi. Životi ne znači ništa, ništa ne znači ni materijalna imovina, bilo privatna, državna ili neka druga. Bitno je samo da se pošalje poruka koja se želi poslati. Tako razmišljaju teroristi, to je njihova logika. Ovdje su podaci koje su bile njihove primarne teme. Primarne mete, to su privatni građani, njihova imovina, pa vidite zeleno je policija, vlade, biznisi, religijske osobe i tako dalje redom. Znači najviše su stradavali ljudi, najviše su stradavala privatna imovina ljudi. Iako mi nekad imamo dojam da državne institucije su najviše napadane, ali statistika pokazuje ipak drugačije. Inače, jedna od karakteristika suvremenog terorizma je visoka obučenost terorista. Počinju od malih nogu, ali neki ne počinju od malih nogu, neki su vrbovani, neki su stvarno sveučilišno obrazovani ljudi, neki su ljudi sa reputacijom izgrađenom u svojim profesijama, vrlo visokom. Neki ciljano idu na određene fakultete kako bi naučili određene vještine i znanja da bi ih koristili za terorističke aktivnosti, kao što recimo upravljanje avionom. Ljudi koji su srušili avion u Blizancu u New Yorku su ciljano išli na taj fakultet za pilote kako bi naučili letiti. To se u istrazi poslije dokazalo. Korištenje najsofisticiranije tehnologije, informatičkih tehnologija, cyber terorizam, to je nešto što je vrlo opasno danas i za što su teroristi obučeni. Dakle, koriste ne samo tehnologije, nego i najmodernija znanja. I time je značajno povećana ubojita moć njihovih skupina i nama time naravno otežavaju situaciju. Politički vojni ustroj, to je također jedna karakteristika modernog terorizma. Uvijek postoji neko središnje vodstvo političko koje definira ciljeve grupe, koje definira vođenje politike, pregovara, vodi propagandni rat, regrutira nove članove u svoju organizaciju, djeluje na prikupljanje novaca za financiranje aktivnosti terorizma, bilo kroz pranje novca, suradnju sa kriminalnim skupinama ili zlouporabom legalnih institucija kao što su nevladine organizacije. Imali smo situaciju gdje mnoge nevladine organizacije su prikupljale sredstva za, izbjeglice u Siriji, u Palestini ili negdje drugdje, a de facto je taj novac išao na to područje, ali terorističkim ćelijama, za financiranje njihovog rada, a ne za ljude koji su u potrebi za nekom financijskom ili drugom pomoći. Dakle, to je politički dio i vojni dio koji obično provodi samu aktivnost. Vrlo je važno ovo da je centralizirana organizacija sa autonomnim ćelijama. Dakle, oni imaju svoju koheziju unutar skupine, vrlo čvrstu, tu se zna red ko je ko,
ali su ćelije autonomne kako bi se teško ušlo u trag, kako bi se teško cijela mreža kompromitirala kada recimo uđete u trag jednoj od ćelija. Umreženost sa organiziranim kriminalom je velika, bilo da terorizam traži izvore financiranja koje dobiva od organiziranog kriminala, bilo da teroristi obavljaju određene aktivnosti uključeno nasilje, ubijanje za organizirani kriminal kako bi on mogao funkcionirati. Bilo se radi o ubijanju sudaca, policajaca, pripadnika obavještajnih službi, političara koji se bore protiv organiziranog kriminala. U nekim državama to je stvarno broj jedan nacionalno pitanje i pitanje od nacionalnog interesa i nacionalne sigurnosti. Prema tome, međusobno su potpuno isprepleteni kriminalne aktivnosti i terorizam. Tu možete vidjeti jednog Talibana kako je u onim poljima maka, naravno opijum, heroin, također je dio organiziranog kriminala, proizvodnja i distribucija i prodaja, krijumčarenje, a s druge strane izvor financiranja za terorističke skupine. Hijerarhijske strukture im se nekad i poklapaju, tako da jedna hijerarhija vodi i terorističku organizaciju i organizirani kriminal, komercijalno djeluju kroz organizirani kriminal gdje zarade novce, a terorističke ciljeve kroz ovu strukturu terorističke organizacije rade. Evo ga, financiranje, krijumčarenje, sve to se radi u sprezi između terorista i organiziranog kriminala. Zlouporaba demokratskih vrijednosti institucija otvorenog društva. To je također jedna karakteristika suvremenog terorizma. Mi znamo da je demokratsko društvo otvoreno, mi želimo jedni drugima uvijek biti otvoreni, biti open-minded, što se kaže. Granice se ukidaju među demokratskim državama, vidimo i unutar Europske unije kako je to do sada funkcioniralo. Ljudska prava, pravo na privatnost, mnoge stvari državna tijela imaju ograničene, regulirane zakonom, upravo kako bi se poticao taj jedan poštivanje digniteta ljudske osobe i svakog pojedinca koji živi u nekom društvu. No, takva situacija otvorenosti, zaštite ljudskih prava, privatnosti zna povremeno otvoriti vrata ili prostor za teroriste da lakše nego bez toga dođu i ostvare svoje ciljeve. Prema tome, nikad ne možemo odustati od demokratskih vrijednosti, to bi bila negacija onoga za što se mi zalažemo i kako želimo živjeti, a s druge strane trebamo biti svjesni da određene vrijednosti kada se zlouporabe mogu dovesti do neželjenih posljedica. Novi oblici terorizma, pogotovo je opasan ovaj informatički, cyber terorizam, s obzirom da kažem cijeli energetski sustavi zemlje, bankovni sustavi mogu pasti, mogu se hakirati i to su ogromne štete. Kad bi nestalo struje na 24 sata u nekoj zemlji, to su štete koje državu vode u bankrot, a koliko bi bilo smrtnih slučajeva, nakon toga to sam Bog zna. Hakiranje nuklearnih centrala ili nekih opasnijih kemijskih postrojenja također može biti vrlo, vrlo opasno. Povezano s drugim asimetričkim prijetnjama, o njima smo nešto govorili, to je više manje uvijek organizirani kriminal u svim svojim fazama, u svim svojim nijansama i aspektima. Dakle, nije terorizam samo postavim bombu negdje. Terorizam je puno opasniji i djeluje na puno široj lepezi stvari. Ovo je trend rasta broja terorističkih napada. Dole su godine. Vidite, od 2000. godine do 2014. godine je strahovito porasao broj terorističkih djela. Kako javnost u demokratskim zemljama uvijek respondira, odgovara na bilo koji teroristički čin, tako teroristi smatraju da komešanjem javnosti, privlačenjem pozornosti javnosti mogu ostvariti svoje ciljeve i oni su povećali aktivnost terorističku na ostvarivanju svojih ciljeva. Ono što je vrlo interesantno, evo ovdje imate broj ozlijeđenih, ova plava ljubičasta linija, broj poginulih u terorističkim aktivnostima crvena i broj terorističkih incidenata, ova zelena linija, sve skupa u porastu. Dakle, svake godine de facto imamo porast. Ovo je u zapadnoj Europi, vidite, to je stvar drugačija, ono je bilo globalno za cijeli svijet, u zapadnoj Europi je drugačija, odnosno Europskoj uniji recimo, tu pada broj terorističkih akta, incidenata, aktivnosti, poginulih itd. Jer ako pogledate ovdje 70. godina, ETA, IRA,
Dakle, to su bile dominantne terorističke organizacije na području Europe. I tu je bio strahovito veliki broj terorističkih aktivnosti napada na civilne objekte. To se spušta kako se situacije u tim državama nekako normaliziraju, kako se uspijevaju političkim sredstvima ipak razgovarati i danas imamo puno manje njihovih aktivnosti. Danas nam, evo vidite, Pariz, ne znam, Nica i ostalo nešto sasvim druge prirode. Dakle, ali interesantno da je trend obratni od trenda globalnog. Kod nas u Europi je sve manje terorističkih aktivnosti. Ovo su žrtve terorističkih akata izvan Europe. Vidite, najviše Iračana, u ovih 13 godina 42.000 ljudi je poginulo kao direktna posljedica terorističkog akta. Afganistanci, Pakistanci, Nigerija to je Boko Haram na sjeveru Nigerija, ona velika skupina. Indija, Sirija i tako dalje, Amerika, Rusija. A interesantan je ovaj graf sa strane, dakle u tom moru poginulih ljudi zbog terorizma, ova točkica od 420 osoba, to je zapadna Europa. Čisto dobite relaciju, jer obično kada gledamo medije, kad se nešto zbije na prostoru Europe, svi smo u tome. I mentalno i svakako. A u principu to je jedan samo kap, kao što vidite u ukupnom globalnom djelovanju terorista i broj ljudi koji poginuli od terorizma. Evo, ovo vam je rang država kako one broj žrtava. Vidite prvih Irak, Afganistan, Nigerija, Pakistan, Sirija, Indija, Jemen, Somalija, Libija, Tajland, Filipini, Ukrajina. Dakle, srećom tu nema europskih država, srećom zato što mi živimo ovdje i to znači da mi nismo toliko ugroženi. Ovo su dakle 10 najugroženijih država u svijetu. Ovo je godišnja broj koliko ih je ubijeno, a ovo je 10 najugroženijih država u Europi. I kao što vidite, Velika Britanija je prva tu, evo Grčka, Francuska, Irska, to su podaci koje smo imali zadnji. Nas kao Hrvatske, kao što vidite, također nema. Ovo je na karti svijeta pokazano gdje su najučestaliji teroristički akti. Pa vidite koliko je toga u Africi puno, koliko je toga u arapskom svijetu, ali i Indiji, kao i jugoistočnoj Aziji. Recimo u Filipinima, prije svakih izbora u kampanji ubije se preko 1000 ljudi. I to klasičnim terorističkim aktivnostima. Evo, tako to izgleda u svijetu. Ovako izgleda u Europi i ovom dijelu koji nas okružuje, susjedstvo Europi. Dakle, ove točke pokazuju intenzitet terorističkih aktivnosti. Hrvatska tu prolazi jako, jako dobro. Mi smo imali onaj čin kontejner u Rijeci, davno je to bilo, i od onda ja ne znam da smo imali neki teroristički čin ovdje kod nas. Ovo su države u kojem kao posljedica terorističkog akta je poginulo više od 100 ljudi. I opet vidite, većim dijelom su to države izvan Europe, izvan zapadnog svijeta, to nije niti Amerika. Ovo su najubojitije terorističke organizacije danas, njih ima strahovito puno, one mijenjaju imena, one se spajaju, razdvajaju, čine svašta, ali dvije najsmrtonosnije trenutno su Boko Haram koji djeluje na sjeveru Nigerije i ISIL koji djeluje na prostorima Sirije i Iraka. Evo, ovo su crne brojke njihovih djelovanja. Odgovor na terorizam prvenstveno kroz prevenciju i prevenciju. Jer kad se desi, kad pukne, onda je puklo. Onda možemo samo pokušati uloviti počinitelje, pokušati sanirati štetu. No, ovo su elementi, dakle, pokušaja zaustavljanja terorizma, prevencija, suzbijanje terorizma, određenim metodama, zaštita ljudi, imovine, saniranje štete ako se desi teroristički akt, kazneni progon fizičkih i pravnih osoba koje su uključene ili su dale podršku teroristima, jačanje međuinstitucionalne suradnje u jednoj državi i međunarodno i jačanje ukupne suradnje među državama. Prevencija u stvari se svodi prije svega kako
suzbiti plodno tlo, breeding ground, kako kažu Amerikanci, za razvoj terorizma i za odluku jedne osobe da se pridruži teroristima. Dakle, kako tu sponu presjeći, kako ne dozvoliti da ljudi se odluče u svojim glavama da će se početi baviti terorizmom ili priključiti nekoj skupini. Da bi suzbili plodno tlo moramo pojave i procese, odnose koje ga izazivaju i potiču pokušati razriješiti. Motive ljudi moramo također na neki način adresirati, rekli smo od one osjećaja inferiornosti, podčinjenosti, diskriminacije, obespravljenosti, besperspektivnosti. Sa svime se time trebamo početi baviti ako želimo stvarno osujetiti da ljudi se pridružuju terorističkim grupama. Treba gasiti krizna žarišta. Vidimo danas nakon arapskog proljeća, nakon ovih svih ratnih zbivanja u Siriji, da se više i više ljudi se počinje baviti terorizmom i da ta žarišta krizna generiraju u stvari teroriste. Slabe i propale države su idealno mjesto gdje oni mogu obučavati ljude, svoju logistiku razviti, širiti svoju ideologiju. Trebamo se pozabaviti i s njima. Sustavni zločine protiv određene etničke, nacionalne, vjerske skupine također je jedan od razloga zašto ljudi krenu vratiti pa se počinju služiti terorističkim metodama i trebamo se i time baviti. I zato smo i osnovali u međunarodnoj zajednici Međunarodni kazneni sud, dakle ne onaj za bivšu Jugoslaviju, nego ovaj opći, nazovimo ga tako, da bi se i ovakve stvari rješavale, da bi svi nekažnjeni, do sada nekažnjeni diktatori koji čine genocid ili velika kršenja međunarodnog humanitarnog prava, ljudskih prava, da dođu pred lice pravde. Siromaštvo, bolesti, sve su to stvari koje se moraju adresirati ako se želimo baviti terorizmom. Dakle, nije dovoljno imati obavještajnu službu, policiju, vojsku i reći mi imamo kapacitete za borbu protiv terorizma. To nije dovoljno, to je samo jedan mali segment. Da bi napravili prevenciju, morate imati obrazovne programe, morate imati borbu protiv siromaštva, dakle gospodarstvo, razvojnu pomoć, političko djelovanje na rješavanju političkih konflikata i devijacija u samom društvu. Tada možemo govoriti da smo krenuli se boriti protiv terorizma. Ulupati velike novce u državni represivni aparat neće dovesti do željenog rezultata. Dakle, to je prevencija. Evo, spominjao sam obrazovanje, razvijanje kulture mira, tolerancije, razumijevanja, poštovanja, jačanje demokracije i ljudskih prava, kohezije društva. To su elementi na kojima se gradi borba protiv terorizma. Dakle, ponavljam, borba protiv terorizma nije policija, obavještajna služba i vojska. Oni su neizostavan element toga, a nisu dovoljni za učinkovitu borbu protiv terorizma. Krećemo od građana i posebno važno ovo zadnje, uključiti sve segmente društva. Nevladine organizacije, vjerske vođe, individualne građane koje imaju interese uključiti. Svi smo mi dio borbe protiv terorizma. I danas kada imamo u zapadnim zemljama islamske zajednice koje de facto pate zbog toga što se neprekidno terorizam poistovjećuje sa islamom, one su spremne također djelovati unutar sebe kako bi osujetili mlade ljude, starije ljude da se pridruže terorističkim organizacijama. Dakle, svi moramo djelovati, nije dovoljno samo kritizirati i pred televizorom se zgražati što se zbiva oko nas. Djelovanje. Suzbijanje, stvaranje i širenje terorističkih mreža. Tu sad ima puno veću ulogu državni aparat, bilo da se sprečava financiranje tih mreža, da se sprečava regrutiranje, da se sprečava širenje ideologije teroristički, na taj način privlačenje ljudi, regrutiranje ljudi. Dakle, čitav niz mjera koje provode državne ustanove kako bi osujetili terorističke mreže da funkcioniraju. Cilj je otkriti planiranje terorističkog akta, njegovu pripremu, organiziranje i provođenje u bilo kojoj fazi ako uspijemo penetrirati se u terorističku organizaciju i osujetiti, napravili smo onda dobar posao i uspjeli smo suzbiti terorizam. Evo vidite na slajdu sa strane isto kako su te mreže terorističke vrlo loose, dakle onako labave, tako da je vrlo teško cijelu mrežu razotkriti kad počinjete razotkrivati možda pojedini njen dio. Zaštita, jačanje nacionalne sposobnosti,
za zaštitu građana i imovine. Tu je zdravlje izuzetno naravno bitno, imati kompletno cijeli sustav zaštite u slučaju bilo kakvog terorističkog akta, zaštite kritične infrastrukture. Svaka država mora utvrditi koji su elementi njene kritične infrastrukture bez koje ne može funkcionirati i oni moraju imati posebnu zaštitu. Posebna zaštita mora ići i u ovaj cyberspace, dakle te nove tehnologije su nam sada otvorile potpuno novi jedan prostor koji moramo početi čuvati, nadzor naoružanja i razoružanja, te čuvanje ubojitih supstanci, bilo da su u pitanju nuklearno oružje ili supstance radioaktivne, kemijske ili biološke, kao i roba vojne namjene. Vrlo često vidite u medijima da ljudi naprave bombu od stvari koje su kupili u apoteci ili, ne znam, u supermarketu. Zbog svojih edukacija i obuka koje prime, oni su to u stanju napraviti. Prema tome, kontrola, zaštita svih tih supstanci mora biti pojačana. Saniranje štete i oporavak, jedanput kad se desi teroristički akt i kada neko strada, to više ne možete sanirati. Možete samo olakšati posljedice takvog jednog čina i to onda kroz cijeli niz elemenata, od sustava upravljanja krizama do, ne znam, psihološke pomoći koje nudite žrtvama, njihovim obiteljima itd. Međunarodna suradnja tu također veoma važna. Vi znate da jedna država drugoj priskaču u pomoć, pogotovo kad su ozbiljne štete koje nastanu za ljude ili imovinu. Ovo što vidite na slici je Freedom Tower. Dakle, to je onaj neboder koji simbolizira oporavak u Americi, koji je izgrađen na mjestu gdje su srušeni blizanci. I on ima naziv Freedom Tower i jedan je simbol otpora protiv terorizma. Oporavka jednog društva. Kazneni program i sankcioniranje. Terorizam je sigurno kazneno djelo, za razliku od ostalih kaznenih djela, kod njega je specifično da teroristi uvijek javno priznaju da su oni počinili kazneno djelo. Inače, obično svaki ubojica se želi sakriti i izbjeći progon, ovdje imate situaciju da se javno kaže jasno. Treba ga definirati kao kazneno djelo u nacionalnim zakonodavstvima, mi ga imamo, ali u međunarodnim konvencijama. Rekli smo, problem je malo veći zbog toga što ne možemo utvrditi jasnu definiciju, ali određeni segmenti terorizma jesu definirani međunarodnim konvencijama, usprkos tome što nemamo zajedničku definiciju. Međunarodna pravna pomoć, razmjena informacija između tijela kaznenog progona apsolutno mora postojati i tu ne smije biti nikakvih problema. Poruku koju moramo poslati teroristima, nitko neće ostati nekažnjen, taj posao se ne isplati. Suradnja globalno, regionalno, bilateralno, kroz međunarodne organizacije. Hrvatska je vrlo aktivna u svim ovim tijelima, od UN-a, NATO-a, EU, do Interpola i Europola. Veliki problemi su sa razmjenama informacijama, ti sustavi su vrlo škrti na toj razmjeni, svako se boji da nema informaciju previše i ljubomorno ju čuva zbog svoje nacionalne sigurnosti. Jedanput kad date informaciju dalje, vi više ne kontrolirate nju i ona može otići na mjesto na koje vi ne želite da ode. Tako da su te službe vrlo onako reluctant, kako se kaže, vrlo nerado daju informacije drugima. No to se mora probiti bar u zajednici država kao što su članice Europske unije. Razvojna pomoć izuzetno važna, upravo na krizna žarišta, na mjesto gdje se klimatske promjene utječu na živote ljudi i ljudi kreću se baviti ovim aktivnostima gdje je gospodarstvo u kolapsu, siromaštvo dominira i sve skupa čini ljude onako blagonaklonim da uđu i počnu se baviti terorizmom. Sve su to stvari koje ne možete napraviti sam, morate raditi zajedno sa drugima, a posebice stabilizacija kriznih žarišta, koji ide kroz političko djelovanje i kroz mirovne i razvojne operacije. Što se tiče Republike Hrvatske, na ovom slajdu možete vidjeti da mi imamo minimalnu opasnost od terorizma, to su neke procjene i naše i procjene unutar Europske unije i NATO-a. S time možemo biti zadovoljni, s time da svi moramo biti uvijek na oprezu, jer nikad ne možemo reći da ne postoji, apsolutno ne postoji opasnost od terorizma. Ona uvijek postoji, ona je uvijek prisutna, a ovo je neka čisto orijentaciona procjena. Potencijalne ugroze, regrutacijski centri na Balkanu, vidjeli ste da je Kosovo i Bosna i Hercegovina su među prvim državama po broju na milijon stanovnika ljudi koji su otišli u Siriju. Mi znamo da u Bosni i Hercegovini tih centara ima, ovo vidite pripadnike SIPE, dakle
službe sigurnosti Bosne i Hercegovine kako privode jednog takvog. Neriješeni problemi tranzicije na Balkanu gdje ekstremizam i radikalne ideologije mogu u bilo kojem trenutku rezultirati u određeni teroristički akt koji ne mora biti veliki. Mi smo turistička zemlja, uvijek kažemo dovoljno je samo da neko postavi malo jaču petardu u neki kontejner za smeće i eto medijske buke i nakon toga više niko neće doći. Efekt koji žele teroristi postići je onda učinjen napravljen. Naš zemljopisni položaj može biti problem s obzirom da kroz našu zemlju mogu tranzitirati, bilo kriminalne, bilo terorističke skupine. Članstvo u Europskoj uniji NATO nas čine zanimljivom metom. Većinstvo dio NATO i Unije zanimljiva ste meta za one koji žele loše tim asocijacijama. S druge strane, te dvije organizacije nam daju jedan sigurnosni kišobran koji nikad ne bi mogli imati samostalno za obranu od svih ovih prijetnji i do sada je uspješno funkcionirao. Spomenuli smo turizam, to isto također može biti jedna atraktivna meta, možemo biti upravo jer se ne samo u Hrvatskoj nego međunarodno bi se onda sigurno o tome puno pričalo da neka turistička destinacija pretrpi jedan teroristički napad. Ovo je dakle, ovo ja mislim da čak izdala Svjetska turistička organizacija. Tu vidite koje su procjene ugroze u turističkim zemljama da će doći do nekog terorističkog akta. Dakle, i kod tih turističkih zemalja mi stojimo zajedno s Italijom i Grčkom najbolje. To je to. Svjesni smo i ovih prijetnji koji dolaze kroz internet, tako da uvijek moramo i hoćemo biti na oprezu kako državne službe, tako i svi građani i sve druge organizacije unutar zemlje. Ovo je jedan samo slajd koji pokazuje da je dignut stupanj sigurnosti u mnogim zemljama nakon ovih nedavnih terorističkih aktivnosti po Europi, od Pariza nadalje. Evo vidite, i Hrvatska je bila jedna od država koja je digla stanje pripravnosti svojih državnih službi. Dakle, bez obzira što građani ne osjećaju i ne bi trebali osjećati ništa, država se brine i iza scene odrađuje svoj dio posla. Ono što je jako važno, Hrvatska ima funkcionalni sustav prevencije i suzbijanja terorizma. Imamo strategiju nacionalne sigurnosti koja ima svoj dio koji se tiče i terorizma, ali ide puno dalje i šire, uključujući pitanja obrazovanja, zdravstvene zaštite i svega ono ostalo što smo pričali da je bitno za prevenciju terorizma i za osvjedočivanje te odluke pojedinca da se pridruži terorističkoj organizaciji. Dakle, sve papire državne koje trebamo imamo i ovo povjerenstvo koje sam ja vodio za koordinaciju prevencije i suzbijanja terorizma koja umrežuje sva državna tijela i koordinira njihove aktivnosti na ovom području. Državna tijela i nedržavna tijela trebaju se baviti, rekli smo, i nevladine organizacije i one koje se bave ljudskim pravima i vjerske vođe i svi koji mogu doprinijeti da se ljudi osjećaju bolje, poštovanije i da se ne odlučuju pridružiti terorističkim skupinama. Vanjska i sigurnosna politika je također jako važna. Ako provocirate nekoga neprekidno, onda možete očekivati da neko i poludi s druge strane i da se to rezultira nekim terorističkim aktom. Naše djelovanje kroz NATO i Europsku uniju, to je vrlo intenzivno, vrlo je koordinirano i do sada smo uspjeli očuvati našu sigurnost, a zajedno s njima raditi na pojačanju sigurnosti drugih balkanskih država, gdje odakle dolaze glavne ugroze i za našu sigurnost. Evo, to bi bilo u stvari to, kratko sam pokušao malo vam približiti što se zbiva danas u terorizmu. Sada ovo je jedna skulptura ispred Ujedinjenih naroda koja mislim da dobro u stvari reflektira ono što želimo, zavezati taj pištolj da više nigdje nikada ne opali. A sada bih volio naravno čuti vaša razmišljanja ili ako imate neka pitanja. Vidim da ima, evo idemo redom kako ste se javljali. Izvolite. Ja sam želio praktički s obzirom da mi je to područje jako dobro poznato, nemam nikakvo pitanje, ali bit ću slobodan reći nekoliko kratkih konstatacija. Islamska država i njoj srodne terorističke organizacije su bez presedana u povijesti čovječanstva. Teroristi su osobe ispranih mozgova
koji masovno ubijaju nedužne ljude na najokrutniji način, vjerujući da će ih Bog nagraditi, da će doći u raj, da ih čekaju djevice gore. Naravno da je to jedan primjer zloupotrebe vjere u takve zločinačke svrhe i to nema nikakve veze sa Kuranom ni sa islamom. Međutim, moramo biti svjesni da su ljudske kvalitete i mane individualnog karaktera. One nisu ovisne o nacionalnosti, vjeri, rasi, profesiji, političkom uvjerenju. Međutim, bit ću slobodan da kažem, pošto mi je to područje dobro poznato, da su neki novinari izdali potpuno pogrešne zaključke. I to sljedeće. Rekli su da ako se uspije izbaciti tu islamsku državu iz određenih područja u Iraku, Siriji, Libiji, da će onda biti oni poraženi. To uopće nije točno. Lako se može dokazati jer Al-Qaida funkcionira već jedan dugi niz godina, funkcionira i izvela je stravične akcije kao rušenje nebodera, Pentagon i dalje, a da nije imala nijedan pedalj teritorija. Dakle, za takve akcije nije potrebno imati teritorij. Dokaz Al-Qaida. Prema tome, ja se sjećam prvo kad je počeo onaj arapski terorizam u Izraelu. Onda su Izraelci rekli, vi ne možete shvatiti šta znači imati za protivnike suicide bombere. Atentator je samo ubojice. To je korak sa duhovima. Prema tome, oni se u svakom trenutku mogu pojaviti bilo gdje, izvršiti terorističke akcije, pre naravno u sudu vjerujući da će ih Bog zato nagraditi. Tako da, ja bih mogao o tome... Slažem se sa svime što ste kazali. Hvala na pažnju. Slažem se sa svime što ste kazali, posebice s ovim da porazom islamske države nećemo riješiti problem terorizma. To je potpuno točno. To je potpuno točno i terorističke mreže obično nisu vezane uz teritorij. One djeluju u raznim državama, u raznim društvima. Poraz ISIL-a nama otvara jedno veliko sigurnosno pitanje u Europi, a to je pitanje povrata stranih boraca. To su ljudi, dakle, iz naših sredina koji nakon boravka u Siriji u okviru ISIL-a potpuno radikalizirani, neki od njih potpuno ispanih mozgova, se vraćaju natrag u naše sredine. Njihovo ponašanje, kad se vrati, je od velikog interesa za našu sigurnost. I državne službe same po sebi neće moći osigurati tu sigurnost. Zato je izuzetno važno da zajednice u koje se oni vraćaju, bilo su islamske zajednice ili općenito zajednice u kojima ti ljudi žive, surađuju kako bi se ti ljudi pasivizirali i kako bi se vratili na neki normalni kolosijek. No sigurno će državne službe voditi itekako računa o tim ljudima koji se vraćaju, a njihov broj je poprilično velik. I tu dolazimo do velikog problema. Dakle, ne samo da mogu djelovati aktivno u smislu terorističkog akta, nego djelovat će sigurno da nastave širiti ideologiju mržnje, kako bi pridobili što više poklonika, kako bi onda regrutirali nove usamljene vukove, spavače ili formirali nove ćelije. Tako da, evo, i o tome će se povesti sigurno računa i već danas se vodi. Tu je neko bio navesti. Mogu ja. Treba se ustati. Ja bih rekla da zapad nije nebi. Mi se sad bavimo problemom terorizma, a ne bavimo se zapravo problemom uzroka tog terorizma. Zapad je de facto kumovo nastanku tog terorizma, to znamo od Afganistana, od Iraka, Egipta, arapskog proljeća i svega ostaloga. Prema tome mi trpimo danas posljedice. Meni je malo nevjerojatno. Znači danas mora, Amerika se dogovoriti, Francuska koja je znamo napadala Libiju i tako dalje, da riješi problem terorizma koji su sami uzrokovali. Ja neću reći u svim segmentima, jer samo govorim o ovome, bilo je prije drugih uzroka terorizma, samo on nije imao takve razmjere kao što ima danas. Jel? Tako da vidimo zapravo da bez obzira što se oni svi moraju dogovoriti, da bi se riješili u Kraljevini u ovom momentu Rusija, Turska i Sjedinjene Američke Države, zapravo ne žele to riješiti. Jer svako u stvari gleda svoje geopolitičke interese i što je jako žalosno, da čovjek nije uopće u interesu, uopće nije u interesu dobrog čovjeka, dobrobit čovjeka,
nego je interes samo interes pojedinih, nazovimo grupacija, ajde da sad ne govorim države, jer iznad država su ipak grupacije koje vladaju kapitalom i ovim svijetom. Još nešto što sam primijetila, i to bi vaš komentar, jer je to tema o kojoj se može pričati koliko god hoćemo, šta sam primijetila u ovim vašim analizama. Jedina zemlja koja nije ugrožena, odnosno zemlje koje nisu ugrožene, to je Saudijska Arabija i zemlje Arapskih Emirata. Znači, zemlje koje de facto pomažu terorizam, znamo da Saudijska Arabija financira, a s druge strane, mi zahvaljujući demokraciji, koju je Amerika pokušala pod navodnicima izvesti u ove zemlje gdje je nekad bio teror, zahvaljujući tome oni de facto svojim, nazovimo, čvrstim stavovima nemaju problema u svojim zemljama, to je činjenica. I zanima me vaše mišljenje za toga. I još nešto, da li mi trebamo ove ljude koji su otišli s ispravnih mozgova ponovo primiti u svoje redove? Mi možemo krenuti od ovog zadnjeg. Ja mislim da te ljude moramo primiti. Osim toga imamo i obavezu. To su naši državljani. Iako su neke države donijele zakone kojim će oduzeti državljanstvo takvim ljudima, no pitanje je, ako ih ne primite, što ste napravili? Da li i dalje onda oni djeluju negdje drugdje na taj način? Ili da li postoji ikakvi modeli i programi resocijalizacije takvih ljudi? Kao što imate programe, ne znam, kad masovni ubojica, ako jednog dana izađe na slobodu, morate ga nekako obraditi, da se vrati. Dakle, da li ih moramo primiti ili ne, to je debata koja se vodi dosta sada. Nije moguće samo tako izbjeći njihov povratak, oni mogu doći i tajno i javno, ali u svakom slučaju svako od njih će morati objasniti gdje je bio, što je radio i sigurno će biti predmet obrade u određenim postupcima. Dokle će dovesti ti postupci, to ćemo vidjeti, ali načelno nije moguće zatvoriti granice na taj način da osujetite njihov ulazak u svoje zemlje. Zato je izuzetno važna u stvari suradnja lokalnih zajednica gdje su ti ljudi živjeli. Tu je vjerojatno ključ da se naša sigurnost osigura. Što se tiče Zapada, nije samo Zapad, da, upravo ste, država u međunarodnim odnosima u vanjskoj politici vode isključivo njihovi interesi. Onda pokušali smo nekim međunarodnim pravom ograničiti koliko toliko i utvrditi neka pravila igre. I ono se poštuje do trenutka kad su interesi toliko snažni da se onda i međunarodno pravo krši. I zato imamo cijeli niz slučajeva takvih u praksi i slučajeva na sudovima, kao što je Međunarodni kazneni sud ili Međunarodni sud pravde. Da li su svojim politikama uzrokovale stanje rađanja određene terorističke grupe ili ne, to je pitanje strano za diskusiju. Ali nisu samo zapadne države koje vode takvu politiku, vode sve države na svijetu. Samo pitanje ko je veći, moćniji, jači, čije je onda eksplicitnije djelovanje se manifestira u međunarodnim odnosima. Mi znamo da su neke države znale podržavati određene grupe na nekom prostoru kad je to bilo poželjno, a onda su te grupe u izmakle kontrole. I više ih nije se moglo kontrolirati. Dakle, ima različitih situacija. Mislim da ne možemo krivnju prenijeti na nikoga individualno, iako bi mnogi to željeli prebaciti na Ameriku, jer Amerika se bori protiv terorizma koliko god može, da li nekim svojim politikama ona ljude dovodi do takvih situacija da se osjećaju, ne znam, poniženo, obespravljeno, da su izgubili pa hoće vratiti udarac. To je druga stvar, ali mnoge države tako postupaju i nastupaju, a mnogi ljudi se onda primaju nasilja kako bi uzvratili udarac. I u tom neksusu, uzajamno posljedičnom, imamo situaciju koju imamo i s kojom moramo znati upravljati. Kažem, za mene je ključno prevencija u suzbijanju terorizma kroz edukativne prvenstveno programe, onakve ljude kako mi odgajamo kod kuće, kako školujemo u školi, u društvu u kojem žive ti ljudi, po kojim vrijednostima žive. Sigurno je ključno u tome da li će jednog dana se odlučiti pridružiti terorističkoj skupini ili neće se pridružiti.
Prema tome tu je ključna stvar, a država će i dalje u međunarodnim odnosima voditi politiku sukladno svojim interesima. Prvenstveno svojim interesima i svaka će pokušati maksimalizirati svoje kapacitete da svoje interese zadovolji u svijetu. Što mislite o to o Saudijskoj Arabiji, što se osigurali sigurno za to sa teritorija? Pa evo vidimo na ovom slajdu, mislim da čak ima negdje Saudijska Arabija, dakle nisu oni potpuno Sam vidjela da ih nema. Nema. Da. Mi znamo da u Saudijskoj Arabiji, ne, vidite s ove strane. Nešto što sam gledala i da sam mislila pogledati, njih Da. nema. Mi znamo da, naravno što je Bin Laden i Saudijska Arabija je organizirao Al-Kaidu i tamo ima jedan niz radikalnih figura koje sigurno djeluju na regrutiranju terorista i na širenju te ideologije mržnje i jednog oblika islama koji to sigurno nije. Nema, očigledno prema ovom slajdu, toliko aktivnosti u samoj Saudijskoj Arabiji, dakle hoćete reći oni su izvoznici terorizma. Više su oni izgleda izvoznici te ideologije, ne toliko možda ljudi, jer tamo se živi nešto bolje, s obzirom na prirodno bogatstvo koje imaju, nego u drugim dijelovima arapskog svijeta, gdje onda jednostavnije regrutiraju sljedbenike. Ali da treba i sa njima raditi, sigurno da treba. Gdje god je neki izvor ili uzrok terorizma, s njima se treba pozabaviti. Ako su ideologije i određene interpretacije, recimo islama, povod da neko se pridruži terorističkoj skupini, onda svakako treba i o tome povesti brigu. Ali kao što smo kazali, terorizam nema religijski predznak i vrlo je mali broj aktivnosti terorističkih koji imaju takav predznak. Prema tome tu se ne smijemo zavarati, iako je to medijski jako atraktivno. Eto. Evo, mi izvolite. Poštovani Tomislav Pulić, ovako, rekli ste da islam nema veliki utjecaj na ovo što se dešava. Međutim, kao vjera. No međutim, recimo u Hrvatskoj je u Hrvatskoj je preko 90% katolika, jel tako? Mene kao građanina ove zemlje, ako nešto smatram da nešto nije u redu, ja mogu slobodno prokomentirati vezano za katoličku crkvu ili bilo što drugo. Mene nitko zbog toga neće dočekati ispred ulaza sa kalašnjikovima. Vi ako krivo protumačite Kuran ili Muhameda, vi ste gotovi. Dakle, kako se boriti protiv vjerskog fundamentalizma? Znači, protiv, konkretno sad u ovom slučaju, islamskog fundamentalizma. Hvala lijepa. Da, fundamentalizam, bez obzira kojoj religiji pripada, nije dobrodošao i stvara uvijek probleme. Vi znate, naša islamska zajednica u Hrvatskoj je izuzetno dobro integrirana u hrvatsko društvo. Po mojoj procjeni to je nekih 40.000 ljudi. Nikad nismo nikakav problem imali, a mogu kazati da su oni bili ključan čimbenik i aktor koji je sprječavao širenje ovih radikalnih ideologija u korpus ljudi islamske vjeroispovesti koji žive u Hrvatskoj. Prema tome, njima možemo stvarno zahvaliti njihovim vođama u Hrvatskoj što se nije uhvatilo taj radikalizam ovdje. Dapače, naš muftija je razradio jedan model gdje je u stvari kazao način kako u Hrvatskoj tretirate druge vjerske zajednice, dakle dominantno su katolici, ali druge, je toliko kvalitetan i dobar da bi ga ja želio promovirati u arapskom svijetu, da se na isti način kršćanske i druge vjerske zajednice tretiraju u dominantno islamskim zemljama. Prema tome, mi smo već napravili strahoviti iskorak, prvo zato što imamo poprilično pametne, obrazovane, odnosno ljude svjesne situacije u Hrvatskoj islamskoj zajednici, a s druge strane naše, ja mislim da dolaze uvijek riječi tolerancije, poštovanja koje onda doprinose zajednički bilo kakvu devijaciju rješavamo. Na radikalizma i ljudi koji ekstremno gledaju i tumače stvari će biti. I to je tako, to je sigurno. Ako napravite jedan u Danskoj ili u Parizu
kartunu, nekako se zove karikaturu, to je dovoljno da vam se ambasada digne u zrak ili da neko dođe u vašu redakciju. To nije baš normalno. A to nije normalno, a na tome treba sigurno raditi i ja mislim da mi moramo zadržati slobodu izražavanja u svakom smislu, ali opet slobodu vrijeđanja, to opet prelazi ono što u demokraciji bi trebali raditi, a nekad su motivi upravo takvi, da se nekoga uvrijedi, a ne da se prokomentira stvarna situacija. No, slažem se da naše demokratske vrijednosti kojih smo se toliko dugo dolazili do njih i borili se toliko teško, samo tako i olako kompromitirati ili odustati od njih, trebamo ih zaštititi i njegovati dalje. Ako se nekome ne sviđa da smo kritični, na slučaj biti kritični, to je njegov problem, ali da ne treba prijeći onu granicu vrijeđanja samo zbog vrijeđanja, a ne zbog ukazivanja na određene devijacije, što isto neko može shvatiti kao uvredu. To mislim da ne trebam tu popustiti, ali vrijeđanje mislim da ne vodi nigdje. I da nije niti satira, niti humor, meni to uopće nije smiješno kada neko nekoga vrijeđa na vjerskoj osnovi, recimo. Tu ja ne vidim ničeg smiješnoga, ali ako neko kritizira određene stvari u bilo kojoj vjerskoj zajednici koja odstupa od nekih vrijednosti 21. stoljeća, pa to je već ono nešto od čega se ne treba odstupiti. Jer to je pokušaj da se unaprijede životi svih ljudi uz poštovanje da oni naravno žive prema načelima kojima žele živjeti. Ali neka načela su zajednička svim ljudskim bićima kao ljudskim bićima, bez obzira kojoj vjeri ili nekom kulturnom krugu pripadaju. I to je recimo jedna linija koju gura UN, Ujedinjeni narodi, jer oni objedinjuju sve civilizacijske, nazovimo tako, kulturne krugove i vrlo je teško pomiriti i naći zajednički jezik. Ali su uspjeli i to je kodificirano u Povelji Ujedinjenih naroda, u Paktu o građanskim i političkim pravima, prema tome ipak je to moguće. Nego Slaveškinja, ovako prvo. Imali smo ratna događanja u našoj bližoj, pa reći, prošlosti na području Balkana. Europska unija nije bila sposobna samostalno otkloniti opasnosti i izostaviti ta ratna stradanja. Djelovanju NATO-a uspostavljen je trajan mir, stabilnost i sigurnost na cijelom tom području. Činjenica da su sve vodeće zemlje Europske unije djelovale tada kroz NATO, odnosno u sklopu NATO. Međutim, Europa, još jednom ponavljam, nije bila sposobna samostalno zaustaviti te sukobe. Da li mislite da Europska unija kroz Common for Regional and Security Policy, odnosno zajedničku vanjsku sigurnosnu politiku, može djelovati u suzbijanju i prevenciji terorizma ili to može produktivno činiti samo kroz NATO? Zadnjih dana možemo čuti najave da, mislimo od strane Poljske, o nekakvoj zajedničkoj europskoj vojsci. To je prvo pitanje. I drugo pitanje, znači sigurnost je relativna kategorija, ne postoji sigurnost kao apsolutna kategorija, odnosno nema 100% sigurnosti, ne postoji apsolutna sigurnost, ali postoji samo maksimalna sigurnost. U predavanju je bilo riječ o Republici Hrvatskoj, znači Hrvatska ima jak sigurnosni aparat i vojsku i policiju sigurnosne službe koji izvrsno produktivno djeluju i preventivno i operativno u suzbijanju terorizma, kao što ste sami rekli, kod nas faktički nije nikad izveden nikakav teroristički napad. Mislite li da je potrebno razvijati sigurnosnu kulturu pojedinca edukativno kroz obvezan pregled u školama, gdje smo malo prije rekli, da li je potrebno razvijati sigurnosnu kulturu pojedinca edukativno već od mladih naraštaja kroz školovanje? Hvala. Hvala vam na pitanje. Evo da krenemo od drugog pitanja, svakako je potrebno i to je dio isto građanskog odgoja. I trebalo bi biti dio građanskog odgoja, dakle sigurnosna kultura u kontekstu ukupnih prava pojedinca u jednom društvu sigurno mora biti dio naše edukacije i na taj način ipak razvijamo ljude koji su sposobni ponašati se na sigurnosno prihvatljiv način, širiti oko sebe vrijednosti koje doprinose našoj sigurnosti, a govorili smo i o razumijevanju, toleranciji, nediskriminaciji i mnogim drugim vrijednostima koje su ključne da bi se zaustavilo nasilje koje ide uz terorizam. Da, mora biti dio edukativnog našeg programa i to primjereno dobi djece. Znači, studentu na jedan način, srednjoškolcu na drugi način, ali mislim da svi moraju kroz to proći. Da li samo kroz NATO možemo osigurati svoju sigurnost? Pa NATO je prvenstveno obrambeni savez i on je napravljen da se osigura sigurnost NATO prostora od tih tvrdih prijetnji. No 19 država Europske unije članica je NATO-a
Prema tome, to su dvije međusobno poprilično prožete organizacije i ja mislim da Unija mora staviti veliki naglasak na one soft, znači mekane sigurnosne prijetnje, a NATO će držati ove tvrde. Iako Europska unija također mora imati kompletnu sigurnost i kompletan sustav razviti, jer to je jedino što je dobro, ali bez suradnje sa SAD-om prvenstveno, naravno i Kanadom i drugima, nećemo moći imati ovu razinu sigurnosti koju imamo, jer ste u pravu. Sigurnost je relativna, ona nikad nije apsolutna i ne može biti apsolutna. Možemo maksimalizirati svoje kapacitete, uključujući ovakvu međunarodnu suradnju, kako bi ju pojačali. Ja nemam ništa protiv da Europska unija maksimalno ulaže u svoju sigurnost i to na svim ovim segmentima koje smo naveli. Dakle, ne samo u represivnom aparatu, nego i u ovim segmentima kao što su obrazovanje, kao što je zdravstvo, kao što je znanost koja treba onda širiti vrijednosti koje će suzbiti regrutiranje terorista. Radoslav Obradović. Ja bi, gospođa mi je otela pitanje, gospodin se nadovezao ispred, da li se slažete da su geostrateški interesi velikih sila glavni financijer terorističkih aktivnosti? Nijedna ova aktivnost ne može duže razdoblje egzistirati bez financija. Znači u smislu logistike, novca, oružja i tako dalje. To se, ako se želi, može vrlo lako spriječiti. Drugo potpitanje bilo bi interesantno napraviti još jednu, znači ti izvori državni terorizam, to spada pod državni terorizam, zapravo su geostrateški interes velikih sila. Koji problem terorizma sele, imamo iskustva i naše nedavne povijesti, kada je iz Bosne organizirano i s pomoću Hrvatske vozovske vlade par stotina mudžahedina, to je bilo objavljeno u medijima, prebačeno u Čečeniju, šta se desilo u Čečeniji, nakon toga islamski terorizam. Znači, pričam samo o islamskog, ima i drugog. Drugo potpitanje bilo bi interesantno još jedan grafikon koji bi obuhvatio znači, broj dijela terorističkih na osnovu broja pripadnika muslimanske zajednice u pojedinoj državi. I jesu li to možda razlozi zbog kojih jedna Mađarska, a samim tim Češka i Slovačka uskoro ne žele zapravo prihvatiti izbjeglice zbog povećanja tih sigurnosnih prijetnji? Pa, moguće da je to razlog zašto ne žele. Ja mislim da razlog zašto ne žele prihvatiti ljude druge vjeroispovijesti, pogotovo ako dođu u nekom značajnijem broju. Dakle, taj značajniji broj, to su deseci, stotine možda, to nisu milioni u pitanju, je strah u stvari. Strah od nepoznatog i strah kako će njihov dolazak utjecati na živote ljudi koji domicilno žive tamo. Da li će se nešto morati promijeniti u njihovim životima, jer oni ne žele da se išta promijeni u njihovim životima. S druge strane, ljudi se boje, vjerojatno u Mađarskoj, Češkoj i drugim državama koje ste spomenuli, da ti došljaci koji će doći neće se htjeti integrirati u to društvo i poštivati pravila tog društva, nego će inzistirati na svojim pravilima i doći će do sukoba dva pravila, bilo da se živi u getima ili da se ne živi u getima. I to su strahovi koji mi moramo svi jednostavno priznati da postoje kako bi mogli s njima početi upravljati i adresirati. Jer ako ih samo zanemarivate i kažete to je nedemokratski, da se tako ponašate, niste dobili puno jer taj strah i dalje ostaje u ljudima i samo se onda pretače u njihovo političko vodstvo koje onda ide sa malo žešćim, ekstremnim zahtjevima, bilo doma, bilo međunarodno. Prema strah treba dakle, akceptirati i treba vidjeti kako se s njim poraditi. Mnoge države koje su danas imigrantske su najrazvijenije države na svijetu. Vi kad vidite Sjedinjene Američke Države su imigrantska država. Druga priča. Kanada također, Australija. Dakle, ljudi su se doseljavali od svukuda, ali u Europi gdje su stare te nacije, to je jako teško primiti nekoga drugoga, nekoga drugačijega, jer je veliki strah da se naš način života time ne poremeti. Sad vidjet ćemo koliko imamo tu apsorpcijsku moć da stvarno integriramo ljude na jedan demokratski, kvalitativni način, a koliko to nećemo biti u stanju. Vidite da Njemačka ima jednu drugačiju politiku. Neko će odmah reći da njima treba kvalificirana radna snaga, pa eto, i njemačka industrija to želi. Dakle, kad napravite jedno, ne valja, uvijek se nađu dežurni kritičari. Kad napravite drugo, opet ne valja dežurni kritičari. Tako vam je i sa državnim politikama.
Kažu da cijelu priču uvijek vode financijski interesi velikih koji mogu, kako ste kazali, mogu nametnuti svoje stavove ostalima, ako nikako drugačije, pa onda i vojno. Ili pritiscima političkim i ekonomskim. Pa sigurno da oni se i služe svim tim kapacitetima da promoviraju svoje interese, ali ne bih ja rekao da je to isključivi razlog zašto se neko bavi terorizmom. Jer imate cijeli niz, recimo, terorističkih aktivnosti u Africi gdje veliki nisu toliko blizu, niti ih zanima, interesira, da pače problem je što ih ne interesira, da se uključuju u rješavanje problema i gdje se dešavaju stvarno masovni teroristički napadi i velik broj ljudi biva stvarno ubijen i što se kaže nikom ništa. A opet postoje naravno i režimi koje možda neke jake države podržavaju, a koje na svom području provode politiku koja generira plodno tlo za regrutiranje terorista. Situacija ima bezbroj i različite su. Ali stvarno je teško generalizirati i reći Zapad je taj koji je napravio problem zato što je trenutno najmoćniji. Sutra možda neće biti najmoćniji, jel? Ali da se, što ste vi gospođo rekli, države vode svojim interesima u vanjskoj politici, vode se. Znate, kada je stani panik, kada je nama bilo stani panik u ratu, vi su spomenuli naš rat, gdje smo se prvo okrenuli za pomoć? Vatika. To vam je to. Znate, prema tome, eto, stvari imaju različite stvarno dimenzije. Ja se sjećam kada je bila kriza u bivšoj Jugoslaviji, rat kada je počeo agresija na Hrvatsku i da smo ovdje jedni drugi gledali i pitali se kako može to Europa gledati, kako to može gledati Amerika, da se takva zvjerstva zločini čine u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Pa to je nemoguće, pa se ti ljudi normalni, kakvu demokraciju oni propagiraju i šire. Sve lažne fraze, pa nemojte namazati oči. I mi bi sigurno drugačije, tako bi bilo. I onda sjetite se prije koliko, godinu, dvije, tri, koliko već, počeo je u Ukrajini rat. I onda su iste te poruke počele dolaziti iz Ukrajine. Kako možete gledati šta se ovdje zbiva? Kako možete gledati da nekog kida teritorij? Kako možete ovo? Kako možete ovo? Ja si mislim, ovdje u Hrvatskoj niko obrku nije digao. Malo je digao, ali otišlo 10 onih plaćenika u Azar diviziju i to je to. Hoću reći kako iz različitoj situaciji kad se nalazite različito razmišljate. I eto, to je život nekako i nije mi drago zbog toga, ali ja bih isto volio da su neka načela, neke vrijednosti i principi i da se svi u svakoj situaciji nekako držimo toga. Mogu oni biti malo fleksibilni i elastični, ne može biti kruto sve, ali opet ali i mi smo skloni kritiziranju kad smo sami žrtve, a kada je neko drugi u sličnoj situaciji, znate, da mi šaljemo nekoga na izvore nestabilnosti, u krizna žarišta, da stabilizira ta žarišta kako ne bi bilo više migranata, kako ne bi bilo plodno tlo za regrutaciju terorista. No, gdje ćemo slati? Pa to je slanje naših dečki tamo da se bore za interese velikih i moćnih. Naši dečki su samo topovsko meso. Kako se počne konstruirati jedan argument potpuno drugačiji? A shvaćamo svi da bez stabilizacija kriznih žarišta u svijetu nema zaustavljanja terorizma. Jednostavno nema. Bez zaustavljanja diktatorskih režima koji stvarno brutalno uništavaju svoje građane, nema zaustavljanja terorizma. Ali da bi to učinili, vi morate dati nešto novca za te aktivnosti, vi morate poslati ili svoju vojsku, policiju, forenzičare, suce, ne znam, NGO-e koji će tamo raditi, masu toga, a to više niko nije spreman. Jer se morate otrgnuti od svojih usta da bi dali. Dakle, dugoročno razmišljanje je uvijek problem, kratkoročno nam ide bolje. A kratkoročno kad rat dođe onako u naše dvorište. Onda smo svi krenemo biti ili dragovoljci ili nas se regrutira, niko tu ne bježi, ali zašto uopće dozvoljavamo da stvar dođe u naše dvorište? Treba rješavati krizne situacije na kriznim žarištima gdje one počnu, a ne da se preliju do nas. Mislim, i ova migrantska kriza kad je krenula, tek onda je Europa se do kraja uključila u stabiliziranje situacije i stanja u Siriji. Mi smo tada još govorili prije, koliko to, ja sam bio, znači prije 3 ili 4 godine, da treba stabilizirati Siriju u 2 koraka. Prvi korak je da zaustavimo neprijateljska djelovanja, da zaustavimo nasilje. Za tako nešto vi morate imati predsjednika Asada. Iako nismo bili nikakvi pobornici Asada, ni najmanje, ali iz pragmatičkih razloga da zaustavite
neprijateljstva, a zašto ih morate zaustaviti? Kako bi otvorili prostor za politički dijalog, politički proces. I onda idemo pod okriljem Ujedinjenih naroda, imati politički proces između glavnih političkih aktera, imati neke izbore koji će međunarodni promatrači organizirati i pratiti i neku novu vlast u Siriji. Tada možemo sasvim dogovoriti čak da više on se ne pojavljuje, ako treba neka završi na sud ako je počinio ili odgovor za neke ratne zločine. Ali ta tvrdoglavost, ne, mi ćemo ovako, je dovela do toga da dan danas nije riješena situacija u Siriji. Nego samo se jedna, druga, treća velika sila uključuju i to onako kako im, šta kažete, paše, prema svojim interesima. Kada je puklo u Parizu, Francuska je pojačala svoja djelovanja u Siriji. Rusija je u jednom trenutku se također uključila. Znači svako je imao neki svoj mali povod. To nas ne vodi, nažalost, do onih rezultata koje bi željeli imati. Kao što mala država ne može svoj argument kvalitetan vanjsko-politički vidite lako dobiti njega potporu. To je velika diplomatska borba da vi dobijete potporu velikih snažnih koji u stvari upravljaju međunarodnim odnosima za svoj kvalitetan argument. To ne ide po zdravom razumu i po logici stvari. Tu su puno faktora se upetlja dok se ne doneše konačna odluka. I zato ja smatram da je za Hrvatsku veliki vanjsko-politički uspjeh što su našu politiku prema, recimo, potpuno nevezano pitanje, Bosni i Hercegovini prihvatile ključne države Europske unije, kao što su recimo Njemačka i Britanija koja sada izlazi, i svojom snagom i političkom težinom uspjele ju definirati kao zajedničku europsku politiku prema Bosni i Hercegovini. I onda smo svi krenuli kao klub 28 plus Europska komisija provoditi to u Bosni i Hercegovini. Znate, to je jedan veliki uspjeh naš, da je naša pozicija prihvaćena kao zajednička i da je snaga Unije sada ugrađena u tu našu poziciju. To recimo nismo uspjeli kod Sirije. Po meni je argument vrlo suvisao, vrlo racionalan, ali jednostavno iz raznih političkih razloga druge države, pogotovo moćnije, nisu htjele prihvatiti. Imate vremena za pitanje za točke? Još zadnje jedno pitanje, pa ćemo polako prevesti. Jako kratko bi vas pitala, gospodine Klisoviću. Evo, vratila bi se na temu građanina. Ovo su sve visoke politike, a građani su meta, to ste mi sami rekli. Njemačka je donijela odluku da će pojačati civilnu zaštitu. Što mislite o tome? Ja mislim da je to dobro. Ja mislim da je to svakako dobro, a vidite da mi imamo ovdje isto negdje, da i Hrvatska to radi, potencijalne ugroze, negdje smo imali, ne znam, civilna zaštita ovdje. Dakle, da, to nije loše, jer građane treba involvirati. Najgore od svega je, znate, kad imate neku krizu i kada građani u najboljoj volji žele pomoći i onda vam rade gužvu, rade nered, rade potpunu dezorganizaciju. Dakle, građane morate imati u trenucima krize organizirane. A možete ih imati organizirane kroz civilnu zaštitu i kroz razne udruge koje imaju neke standardne operativne postupke da u slučaju krize se na organizirani način uključe. Mi smo imali problema i kad je ovaj migrantski val, što je usporedivo s terorizmom naravno, ali svejedno da vam ilustriram, kada je migrantski val došao u Hrvatsku, mnogi hrvatski građani su dolazili na granicu, nosili vodu, hranu, željeli prevesti te ljude. Stvarali su velike gužve da državni organi koji su bili organizirani, znali što hoće, nisu mogli djelovati kako treba. I prema tome to nije dobro. Znači, ova sad pozitivan naboj koji građani imaju, ova svijest građanska i odgovornost građanska da se nešto učini, da se ne gleda samo kako stvari idu krivim tokom, je jako dobra i jednostavno se mora nekako organizirati i umrežiti ukupna nastojanja društva, ne samo države, društva, da se stvari dovedu u red ili u onom smjeru, u ovom točku gdje se žele dovesti. Civilna zaštita, po meni je tu dobar jedan element gdje građani stvarno mogu vrlo kvalitetno surađivati, uključiti se u ukupna nastojanja i odraditi dobar posao. Da. A što vi mislite da kod nas to nije dobro organizirano? Ne. Onda znači tu trebamo poraditi, tako? Dobro, evo, ja mislim da to nema u našem programu, a sad ste mi dali za misli da sam malo prije. Da. To je dobro, to je dobra ideja. Jer uključivost građana je jedini način kako možemo na svaku sigurnosnu ugrozu riješiti. Znate, kad smo imali recimo ilegalne migrante koji su iz Balkana, ne ova kriza, nego prije 10-15 godina,
koji su, to su Rumunji razni bili koji su znali završavati u Italiji ako bi se dokopali nekog broda, ako bi kopnom išli, onda su išli od Crne Gore preko Prevlake u Hrvatsku su ulazili. I sad tamo je puno područja u onim planinama minirano, to su mine zaostale iz rata. I onda nam padaju kiše i te mine plivaju u zemlji i više vi ne možete nju deminirati to zemljište na temelju onih, kako se zove, dnevnika miniranja gdje je obilježena svaka mina. Ona se pomakne. I naši nisu, policija nije mogla zaustaviti te migrante, oni su išli po svukuda, po tim planinama i jedini koji su uspjeli stvar riješiti su bili lokalni stanovnici koji su dojavljivali svaki puta policiji da neko se kreće u sumnjivom području, miniranom ovom ili onom ili prelazi na ovlaštenu granicu. I onda policija, koja nije mogla raspršiti svoje kapacitete na takvom području, nema ih toliko puno, išla ciljano, kirurški precizno na mjesto gdje je trebalo ići. I taj problem se je riješio jer je brzo ona povratna išla natrag u Rumunjsku, da se ovdje više ne isplati, da je granica organizirana i da je gubljenje vremena pokušati preći hrvatsku granicu. Bez građana ne bi bilo ništa. Oči i uši su oni naše sigurnosti. Imam ja jedno kratko pitanje sad, ako može još, samo za kraj. Evo, šta se krije iza poruke Angele Merkel svojim građanima da obavezno imaju vodu, zalihe hrane za 10-ak dana, sad je to uvela i Češka, koliko vidim. Da li ima neka analiza šta bi se moglo kriti iza toga? Da budem iskren, ne znam. Ja sam to vidio tu vijest, onako sitan titul na dnevniku našem jednom je išao. Nigdje nisam pročitao, a tražio sam i međunarodnim medijima objašnjenje toga. Kako, zašto, gdje to. Tako da vam ne znam, isto tako nije mi do kraja baš jasno da, ako nije vježba u pitanju, ajde reći. Teorija koju je jedan naš geostrateg veliki, inače savjetnik predsjednice, izvodi je to da znači Anglosaksonci žele zavladati svijetom na način da Njemačka zarati protiv Rusije. I onda se uključuju Amerikanci i oni i to je tako. Znači Njemačka tu u tom slučaju kao žrtva preventivno pribavlja priprema na 10-dnevne neke, ja bih reći. Da, a Rusi dižu cijelu svoju vojsku. Znači, pričaju u ratu između Njemačke i Rusije. Da, a to vam meni malo zvuči kao neke teorije, ono, konspiracije. Da, to mi ne zvuči baš realno. A da li je neko od vas vidio da je stvarno to Angela Merkel kazala? Ima na internetu. Ali ja nisam vidio taj klip, recimo, da ona to kazala, valjda to nije izmirao. Jer mislim danas možda na internetu svašta. Ima. Novinari prenesu, svašta briga. Ali to je meni nepojmljivo također, stvarno ne znam. Ja sam mislio da nije možda u pitanju ona prljava bomba da negdje grune. Može svašta. Sve to može biti, ne znam, stvarno ne znam. Motive njene, zašto je to kazala, ne znam. Ima li još neko pitanje? Ništa, evo, završit ćemo samo na kraju. Joško, hvala lijepo na ovom iscrpnom predavanju. Na ovom objašnjenju. Tema je bila, meni se čini, zanimljiva, drago je da ste diskutirali. Vidimo se opet na sljedećoj tribini, evo ovim putem da vas pozovem u četvrtak, kolega Varga ima ovdje tribinu, Donji grad je organizator, pridružite se ako budete mogli u 6 sati, zdravstveni sustav. A do tada, kažem, evo, Joško je već naš standardni gost i opet ćemo ga ugostiti, teme su zanimljive i drago mi je da ste se uključili. Hvala vam lijepa. Hvala.